U Hrvatskoj živi 52% žena i 48% muškaraca. Temeljem Ustava i zakona svi su jednaki. U Hrvatskoj žene obavljaju 90% svih kućanskih poslova. Samo 1% muškaraca koristi pravo na porodiljni. Žene tjedno provedu 25 neplaćenih radnih sati u obavljanju kućanskih poslova, dok muškarci samo 2,5. Kada bi se sat kućanskog posla naplaćivao 30 kuna, žene bi mjesečno zaradile 3000 kuna, a muškarci samo 300. Ravnopravnost žena i muškaraca najviše je ustavna vrednota, temeljno ljudsko pravo i sloboda.